Priopćenjem na priopćenje, suma sumarum je nove faze odnosa između investitora u Marinu u Gružu i grada Dubrovnika. Ovaj put zbog šahtova. Prvi na potezu, predstavnik investitora. Jedna investicija koja je došla do kraja, gdje se čekalo dobijanje uporabne dozvole, sa tim šahtama je investitor izašao izvan koncesije, isključivo zbog razloga nerekonstrukcije i neproširenja Lapatske obale koja se trebala i proširiti i u visinu podignuti i u koju se trebalo uklopiti samo infrastrukturne cijevi odvodnje i vodovoda. Priču dodatno komplicira činjenica kako je riječ o čestici koja je na pomorskom dobru iz čega proizlazi kako bi bilo nužno kontaktirati vlasnika, u ovom slučaju državu i ministarstvo. Ministarstvo pomorstva, mora i infrastrukture je svojim dopisom, odnosno mišljenjem od 1. veljače 2018. godine dostavljeno gradu Dubrovniku, dalo svoje mišljenje kako bi grad Dubrovnik temeljem članka 10 stav 7 Zakona o pomorskom dobru i morskim lukama odlukom trebao ovlastiti trgovačko društvo Laguna Trade da za svoj račun, a u ime grada Dubrovnika napominjem, sukladno propisima o uređenju, prostornom uređenju, u okviru redovnog upravljanja pomorskim dobrom u općoj upotrebi, izgradi infrastrukturne objekte potrebne za rad luke nautičkog turizma, a koji bi objekti i dalje bili u općoj upotrebi i pod upravljanjem grada Dubrovnika. Kačić pojašnjava kako se ovdje ne radi o nikakvoj gradnji, te i daljnje postupanje vodilo prema gradu Dubrovniku. Mi smo se obratili sa službenim zahtjevom prema gradu Dubrovniku u prilogu kojega smo dostavili mišljenje ministarstva, koja smo dostavili suglasnost vodovoda da je to jedini mogući način, izradu projektne dokumentacije vezanu za te šahte famozne, da bi dobili odgovor od grada Dubrovnika, dopis kako se našem zahtjevu ne može udovoljiti. Naime, takva odluka je u cijelosti nezakonita, jer se u upravnom postupku, a to ovo jest, može odlučiti određeno pravo. Dakle, moglo se, nije se moralo udovoljiti, može se i odbiti, ali se treba pozvati na zakonske odredbe i dati pravo nezadovoljnoj stranci, pravo na žalbu. Prvi čovjek grada ovu situaciju promatra nešto drugačije. Grad Dubrovnik je spreman i voljan pomoći svakom investitoru koji je spreman i voljan radi sukladno zakonskim aktima i procedurama. Prvo, grad Dubrovnik ne upravlja pomorskim dobrom. Drugo, čestica na kojoj su tražili da bi izgradili šahtove je pod kulturnom zaštitom. I treće, oni su te šahtove već izgradili i sad tražu naknadu da im neko da dozvolu, očito su ih odbili u resornom ministarstvu, pa su oni zatražili sad da to grad Dubrovnik da neće i mi ne želimo na takav način raditi i postupati. Postavlja se pravo pitanje zašto se nije radilo po projektu. Ako postoji projekt, ako je projekt predvidio gdje se šahtovi, kako i na koji način trebao izgraditi, zašto se to nije radilo tako? Što po stavu gradonačelnika dovodi do sljedeće izjave. Ne možete svaki problem, kad pokušate nešto raditi krivo, optužiti nekog drugog za taj isti problem. To mi ne prihvaćamo takav način. Za kraj vrijedi napomenuti kako je nautička sezona deboto pred vratima.